Na sjeveru zemlje, u Posavini, imamo jednog izuzetno zanimljivog profesora povijesti. Je li tako jasno? Tako je, Hazime Marko Matović. Profesor je povijesti koji je uvijek u potrazi za nekim starim, dobrim vremenima. Ali što je zanimljivo u vezi njega? Sve svoje knjige on svojim čitateljima dostavlja biciklom. Dobro jutro! Duhovni i kulturni život stanovnika Bosanske Posavine već je izgubio i previše i krajnje je vrijeme da udruženim snagama spašavamo kulturne djeliće našega kraja. Koliko god oni sitni bili, na kraju će predstavljati prelijep mozaik života plodonosne ravnice, napisao je Matolić koji se u istraživanje povijesti ovoga područja uputio prije 7 godina. Objavio je više od 160 znanstveno-istraživačkih i publicističkih radova u časopisima u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, te desetak povijesnih knjiga, od kojih su 3 autorske, a ostalo priređivačke. Napisao je 3 pjesničke te jednu knjigu kratkih priča. Na posljednjoj knjizi radio je punih 7 godina. Ona se sastoji od 26 sitnih fragmenata koji čine jedan dio slike povijesti i prošlosti kulturne Bosanske Posavine. Oni su književni i povijesni, ali se i ovaj književni dio odnosi na prošlost Bosanske Posavine. Širok je spektar koji obuhvaćaju od 15. i 16. stoljeća pa do 21. stoljeća bavi se temama uglavnom kulturne prošlosti naše, ali i te društvene i političke također. Matolića intrigira daleka prošlost jer je, kaže, nekako pala u zaborav. Upravo nju, kroz jednostavan i dopadljiv stil pisanja, želi približiti i mlađoj čitateljskoj publici. Mi povjesničari smo jedna vrsta detektiva za prošlost. A same te misterije, samo to neko otkrivanje i saznavanje nečeg nepoznatog je privlačno mladima. Tako da postoji način da se povijest približi i mlađim osobama. Matolić nije jedan od onih koji samo pišu. On je pasionirani čitatelj. Potvrđuje to i njegova impresivna knjižnica s više od 5000 naslova koje mu pomažu u istraživačkom pisanju. Što se tiče Bosanske Posavine, imam zavičajnu zbirku knjiga od nekih možda 1000 naslova koje su napisali ljudi porijeklom s Bosanske Posavine ili tretiraju neku problematiku s područja Bosanske Posavine. Ovaj samozatajni istraživač posavske povijesti i zaljubljenik u pisanu riječ u stalnom je traganju za povijesnim činjenicama, jer proces istraživanja, kaže, nikada nije gotov. Dobro je.